ti si uvijek siguran i uvijek si samopouzdan, samo je pitanje u što. I kad kažeš meni treba samopouzdanja, jesi li siguran? Jesi li siguran da ti treba samopouzdanje? Jesi li 100% samopouzdan da ti treba samopouzdanje? Jesi? Ok, to znači da imaš samopouzdanje. Samo? Si samopouzdan u nešto što ne preferiraš. Samopouzdan si u svoju nemogućnost. A budi samopouzdan u svoju mogućnost ili barem imaj vjere u kreaciju i u tvoje više ja, da ti nisu to stavili na put za bez veze, nego da si to sinhronicitetno privukao u život, sviđalo ti se ili ne, da bi bio, da bi nešto osvijetlio, savladao, postao bolji, uputio se na neki put koji više rezonira s tobom i tako.